Ne znam više tko sam. Budim se, radim ono što treba biti napravljeno. Brinem se za sve druge i negdje u svemu tome nestala sam. Nekad sam imala onu iskru, male stvari zbog kojih sam se osjećala kao ja. Glazbu koju sam voljela, mjesta o kojima sam sanjala, ideje o kojima nisam mogla prestati pričati. A sada se ne mogu ni sjetiti kada sam zadnji put napravila nešto samo zato što sam to željela. Kao da sam postala sporedni lik u vlastitom životu. Ne znam kako vratiti sebe, niti postoji li ta verzija mene uopće. Nedostaje mi. Nedostaje mi osjećaj da sam više od onoga što radim za druge. Umorna sam od nošenja osmijeha koji govori dobar sam. Dok sam zapravo samo izgubljena. Ako se osjećaš kao da sam pričala o tebi, usudi se i dopusti si potražiti pomoć koja će s tobom nježno doći do one tebe koju si izgubila putem.